klub, drugi put u Dinamo i 9 puta od toga je bilo kao vatrogasac. Tako da 9 puta sam preuzimao ekipu koju nisam ja sastavljao i 9 puta sam, jel kad dolazite kao vatrogasac, dolazite zato što nisu stvari onako kako bi trebala i budući da su očekivanja veća nego što se ostvaruje. Tako da sam navikao sam na tu situaciju i uvjeren sam da ću zajedno sa svim igračima, ali isto i tako svim ljudima koji su oko ekipe, pa i svim ljudima koji vode klub, uspjeti ekipu izvući situaciju u kojoj se trenutno nalazi. Slažem se sa vama da zadnje 4 utakmice nisu bili na nivou Dinama, ali budite uvjereni da mi imamo visoko kvalitetnu ekipu. Ja bih rekao, uspoređujući to sa ekipom koju sam ja vodio 2018. da je to možda po širini kadra, kvalitetniji kadar, puno veća mogućnost rotiranja i moram reći da sam zaista, zaista zadovoljan što mogu voditi ovakav kadar nogometaša kakav ima Dinamo u ovom trenutku i time želim stvarno svim ljudima koji su sudjelovali u stvaranju ovog kadra čestitati jer je stvarno pozicije su kvalitetno jako dobro duplirane, triplirane i bit će mi zadovoljstvo sa njima raditi. Što se tiče moje sjene iz prošlosti, odnosno onoga što sam ja postigao, pa ja ću vam to ovako reći. Mene uopće ne zanima što se događalo prije 6 godina ili 5 godina. Isto tako me ne zanima što se događalo u zadnje 4 utakmice, a isto me tako ne zanima što se događalo prije 2 mjeseca. Niko ne živi od prošlosti. Tako da svakodnevno dokazivanje, svakodnevno pokušaj biti bolji, fokus na prvo što slijede, to je današnji dan ili sutrašnja utakmica, jedino je to što me interesira. Ne želim živjeti ni jedne sekunde na staroj slavi, tako da znam koja je odgovornost na meni i spreman sam preuzeti tu odgovornost.